Dobrodošli na Brdo filmova. S nama je danas Ivan Novak, pokretačka sila grupe Laibach, jednog od najuticajnijih sastava s ovih prostora, još od početka 80-ih. Ujedno protagonist filma koji prikazujemo zadnji dan festivala. We cannot invite you here. Film zapravo po mom mišljenju govori o komunikaciji između dvih različitih kultura. Puno više nego o nekakvom rock koncertu Laibacha i tako dalje. Laibach je tu prikladan materijal zbog našeg sadržaja i Sjeverna Koreja naravno ima svoj veoma signifikativan sadržaj, ali u osnovi je film kao takav, mislim da govori uglavnom o toj komunikaciji između dviju različitih kultura, koja svaka naravno živi u svom svijetu. Mi ćemo pokušati napraviti koncert što je moguće bolji. Sad da je to za otvaranje ili zatvaranje, za nas to nije toliko bitno. Mislim da će na kraju, nakon koncerta, da će ljudi imati mogućnost još produžiti dalje u noć, ali bit će to, trebalo bi biti, ako sve funkcionira, naravno jedno elegantno zatvorenje festivala, naročito jer je koncert odmah nakon tog našeg filma. My name is Kelsey and I'm a volunteer here. I'm originally from the US and I came to help out. And what about the movie tonight? So the movie that we're watching tonight is a Polish film. It's a crime thriller by Kasia Adamek, and it's based off of a true story about a detective who finds a new lead for a cold case in a crime thriller novel that he reads. That sounds very interesting. Yes, it should be. It should be an exciting time. Gets the blood pumping, which is good because it's a little cold tonight. Motovon, glavni program drugi dan, dobar dan, i gledat ćete film Rastroj, Amok, i sa nama je redateljica filma koja je došla iz Poljske, Kasia Adamik. So this is something quite rare in Eastern European cinema, a real genre movie, crime story, and as far as I understand, it's partly based on a real history. It is based on a true story. It is practically all true. And usually when you go to the movies you don't know that, but you do now. That was a very controversial and very mediatized story in Poland 10 years ago about a man who committed a murder. Nie wiem, kiedy to się skończy. Fiction and reality, it transcends, all the genres, and it's a true story, it's a biography, it's a thriller, it's a film noir, it's a drama. Amok. A kto jest jej autorem? I had the opportunity to meet with this guy who committed this murder, but I chose not to do so. I wanted to have a blank page, freedom to adopt the story the way I wanted to adopt it, and not getting into too much of the real man's set of mind, which was, a bit scary for me, to enter the mind of a murderer.
Večeras gledamo novi film Miroslava Sikavice koji večeras gledamo prvi puta. Dakle, bit će to njegova svjetska premijera. Dobro večer domovino, dobro večer Hrvatska. Od Iloka, Vukovara, Osijeka i Pakraca do Dubrovnika, Gospića i Karlovca. Dobra večer ranjena, ali nepokorena lijepa naša. Koji svaki autor koji napravi nešto strepi, ti zapravo u montaži nikad ne znaš kakav si posao napravio. Uvijek se nadaš da si napravi dobar posao i da će taj film komunicirati s nekakvom publikom. Naravno, ovdje je do zadnjeg časa bilo nejasno da li ćemo mi uspjeti s tim pjesmama na neki način, probuditi emocije koje su onda bile, kako će današnja publika na to reagirati i po zapravo nekakvim reakcijama čini mi se da smo napravili dobar posao. Rekli su mi da je čak i hotelsko osoblje na jednog hotela u Motovunu izašlo iz hotela, iz terase se navjerivalo i gledalo film, čak da su i vozači ovih službenih vozila motovunskih željeli gledati film, a ne voziti u tom trenutku. Tako da mi je to, čini mi se, dobar znak da zapravo možda imamo dobar film i potencijalno možda kinofilm koji može ići u kinodistribuciju. Usred pakla mržnje te, nema sunca da nam sja, ko buniluje sve, na nas idu sile zla. Naravno da film s jedne strane pokušava prenijeti refleksiju onog vremena kako je to izgledalo, ali na jedan dokumentaristički čist način, zato što je riječ o vrlo osjetljivoj temi, riječ je o glazbi, riječ je o nečemu što je bilo dio jednog vremena i dio propagandnog rata onog vremena. Međutim, pokušali smo napraviti jedan netendenciozan film, neki film koji neće sugerirati kako ga čitati, kako gledati to vrijeme, nego smo pokušavali i stavljali, odnosno dopuštali smo da sugovornicima, odnosno autorima onih pjesama i svjedocima onog vremena da sami govori o svoje ime, a gledateljima ostavljamo da zapravo zaključuju i o glazbenoj kvaliteti tih pjesama i ulozi glazbe u tom vremenu i konačno da sude o jednom cijelom tom turbulentnom dijelu hrvatske nedavne prošlosti. Ne vjerujem u srcima, a ljubav u njama. Ima samo jedna istina. Ovo je jako osjetljiva tema, kao i sve teme iz hrvatske prošlosti. I ona je ispolitizirana i ljudi o tome se jako teško otvaraju. I teško nam je bilo doći do sugovornika. S druge strane, jako puno pjesama je nastalo u tom razdoblju, jako puno autora je radilo. Ne možeš ti sve staviti. Mi smo morali napraviti nekakav izbor i kako pjesama, tako i ljudi koji će govoriti o filmu i pokušali smo zapravo birati kako zastupnike koji će na neki način pokrivati određenu vrstu žanrova, odnosno pjesama, a s druge strane neke različite ljudske sudbine koje će zapravo onda tvoriti cjelokupnu priču o tome što se u tom razdoblju događalo. Hej, četnici, dobar dan! Ne čujem vas dobro! Pjesmice ne uglate, ko da nešto čekate. Hej, pogledajte u nebo! Koji svaki projekt, taj projekt je začet nekak idejno prije niz godina, a trebalo niz godina da se završi. Da, činilo mi se s druge strane kad sam se uhvatio teme, činilo mi se da je prošlo dovoljno vremena da se o tome može objektivno pričati, da će ljudi se puno lakše otvarati, da ćemo o tome možda puno lakše, objektivnije sagledavati te stvari nego u onom trenutku kad su nastajale. A onda mi se zapravo, kad sam istraživao tu temu, sam shvatio da o tome da ta tema filmski nije obrađena, da odnosno nije zaključena, da se o tome treba razgovarati, da o tome treba snimiti film i činilo mi se zgodnim da se o glazbi može nešto reći o političkim vremenima kako su bile 90. Pa znaš da je Austrija davala vojsci prije bitaka bocu ruma, pol litre ruma je svaki vojnik dobio pol litre ruma, da dobije kuraž i malo da ide. A ovdje sam ja glazbom to uspio postići, valjda. Pa i ne, mislim, bit će užasno zanimljivo. Mislim, mi imamo u filmu zastupljene dvije pjesme s one strane, odnosno znači pjesme autora iz Srbije i za njih smo isto također tražili prava. I u početku kad smo tražili ta prava, dakle, a priori su razmjenice rekli da ne žele nikakvu svoju pjesmu imati u filmu, hrvatskom filmu koji se bavi hrvatskim domoljubnim pjesmama. Onda smo molili autore da pogledaju film, pa da onda zapravo odluče da li žele. I nakon što su pogledali film su oba dva autora dali svoje pjesme za naš dokumentarac, što mi opet ulijeva nadu da zapravo ovaj film može komunicirati na više razine i u više podneblja. I da glazba zapravo nije nacionalna,
i da zapravo probija sve moguće granice, čak one koje mislimo da, i mi mislimo da postoje. Od 12. kolovoza 1999. godine, kada su na ovoj pozornici nagradu 50 godina primili Tomislav Pinter i Branko Bauer, mi dodjeljujemo nagradu hrvatskim autorima koji su preživjeli pola stoljeća na burnim valovima filmskog rada. Bogdane, molim te dođi da primiš više nego zasluženu nagradu. Motovu sam znao i ranije, prije nego su ovdje počeli filmski festivali, ali to nije više samo lijepo mjesto na brijegu, nego zaista jedan značajan svakogodišnji događaj koji širi slobodu, širi vidike, povezuje nas sa svijetom i sve ostalo čega nam nedostaje i nadam se da će taj festival i dalje ovako prosperirati i živjeti jer to zaslužuje. Hvala svima. Bravo!